Hrvatsku metropolu trese nogometna groznica. Razlog tomu nije neko veliko natjecanje u tom sportu, već Fudbal Fest, najveći nogometni događaj u ovom dijelu Europe, te prvi takve vrste u lijepoj našoj. Zagrebački Velesajam na nekoliko dana postao je mjesto susreta raznih sajamskih izlagača, ali i predavača, koji svoje znanje i bogato nogometno iskustvo prenose na organiziranoj konferenciji. Upravo zbog toga u Zagreb su stigle neka najjača imena nogometne industrije, među kojima su i uvaženi ljudi iz UEFA, Barcelone te Real Madrida. Po prvi puta svi izlagači zaljubljenici u nogomet mogu naći se na jedno mjesto, porazgovarati, sudjelovati na konferenciji, vidjeti zabavne sadržaje. Klubovi mogu naći, pronaći nekakve edukacijske programe, mogu pronaći možda nekakve dobavljače, pronaći sponzore, tako da stvarno jako veliki značaj. A ambasador ovog jedinstvenog nogometnog događaja u Hrvatskoj jest proslavljeni hrvatski reprezentativac Dario Šimić. I on je naglasio veliku važnost organiziranja ovakvog događaja. Odmah sam prihvatio tu ideju jer mislim se radi o jednoj odličnoj stvari. Nogomet je davno izašao iz svojih okvira samo nogometne igre. Uz nogomet se vežu razno razni drugi događaji. Cijela jedna industrija od zabave do društvene odgovornosti, promocije i svega ostaloga. Tako da evo, krenulo je, mislim na samom početku se vidi da će to biti jedan odličan događaj. Za prvu godinu veliki naglasak Fudbal Festa stavljen je na zabavu. Upravo zbog toga stvoren je svojevrsni nogometni zabavni park, do sada neviđen u Hrvatskoj i na ovim prostorima, koji nudi razne sadržaje, a koji će posebno oduševiti one najmlađe. Recimo od bubble fudbala, koji inače se dosta plaća ovdje, u potpunosti besplatan, do različitih PlayStation turnira, malo nogometnih turnira, onda imamo nogometni pikado, nogobiljar, prvi puta u Hrvatskoj praktički imamo PlayStation VR, tu imamo i Kinect, stolni nogomet, ljudski stolni nogomet, stvarno jako puno sadržaja u kojima se može svako naći i uživati. Jedan od izlagača na premijernom Fudbal Festu je i Dubravko Šimenc, sada već poznato lice Borova, koji je na sajam došao predstaviti proizvode te tvrtke, a koji su omiljeni među mnogim sportašima. Ono što je stvarno za pohvalu da postoji ovako divni ljudi, prije svega mislim to na svog prijatelja Darija Šimića, koji je idejni organizator, pa Jelena Balena iz Hrvatskog nogometnog saveza, da su napravili 4 dana jedan lijepi sajam, da se podružimo, dakle svi ljudi koji su u sportu, tu inova, ne samo za nogomet, tu ima i za ostale sportove, možemo reći neke uslužne djelatnosti, proizvode i tako isto evo naš Borovo iz Vukovara koji dobro ide napred. Na prvom nogometnom sajmu predstavljen je relativno novi sport, Fudbal 7, koji je, kako izlagači kažu, nešto između malog i velikog nogometa, a namijenjen je za rekreativce, amatere, seniore i veterane. Osnovali smo udrugu malo nogometnu Fudbal 7 Hrvatske i krećemo organizaciju natjecanja po svim županijama. Završnica će biti u Medulinu 2017. u 5. mjesecu, a najbolja ekipa će biti sudionik svjetskog kupa malo nogometog koji organiziramo u Pulskoj areni. Ovo je stvarno jedna fantastična ideja. Hrvatska je nogometna velesila, pa od Hrvatske je logično očekivati i u domenu organizacije, kongresa i svega onoga što je vezano za nogomet, da budemo ispred. Svoje mjesto na Fudbal Festu našli su izlagači sportske odjeće i rekvizita. Upravo ovakve manifestacije sjajna su prilika za njihovu promociju. Momčini kao što su Chelsea, Barcelona, Manchester treniraju sa našim alatom i to je dokaz da zastupamo prave brendove. I samim time što imamo takve brendove smo pronašli svoj interes na ovom sajmu za koji smatramo da je prepoznatljiv u ovom dijelu Europe i sigurno da ćemo nakon ovog sajma biti puno zadovoljni jer će i publika koja do sada možda nije još ovdje bila, a danas i ovih dana će biti, da će upoznati još našu tvrtku i naše proizvode na način na koji to i treba, a to je da vide, probaju i da žive. Nadamo se da će ovaj događaj u Hrvatskoj zaživjeti i postati tradicionalan u narednim godinama, jer ipak radi se o nogometu, najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu.